Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u i-nastavu. Današnja tema je genetski modificirani organizmi i zdravlje, a ovu lekciju su za vas pripremile profesorica Laura Angelovski i profesorica Željka Winkler. I prije samog početka, par uputa za rad. Dakle, pripremite svoju bilježnicu iz etike, osigurajte pristup internetu, mobitel ili tablet. Ovaj video zaustavite svaki puta kad rješavate zadatke, a zadatke koje ste riješili pošaljite svojem nastavniku na način na koji ste već to unaprijed dogovorili. Sam naslov današnje lekcije, genetski modificirani organizmi, popularnije GMO, sigurno je nešto što gotovo svakodnevno čujete, što u medijima, što u razgovoru, a možda čak i u vašoj obitelji. Usko povezano uz pojam GMO, koristit ćemo i pojam biotehnologija. Etimologija riječi biotehnologija nam otkriva zapravo da je to područje razvijanja postupaka, alata, tehnika u području života, odnosno uporaba organizama za dobivanje hrane, odjeće, lijekova i drugo. Ljudske intervencije u prirodu seže daleko u povijest. Pa je tako svako selektivno razmnožavanje unutar neke vrste životinja, na primjer, kad ciljano parimo životinje tako koje će nam dati najsnažnije, najposlužnije ili najotpornije potomstvo. Tradicionalno se biotehnologija primjenjivala i u ratarstvu, kod uzgoja najbolje vrste žitarica ili voća i povrća. Sigurno ste i na satovima biologije čuli za cijepljenje voćaka. Kada se pokušavaju dobiti najbolje osobine, okus, otpornost ili atraktivan izgled voćaka, ponekad unutar iste vrste voća, ali i različitih vrsta voća. Korištenje mikroorganizama u proizvodnji jogurta, sira, kruha, piva, vina također spada u područje biotehnologije. Na slajdu možete vidjeti i dvije različite vrste pasa. Što mislite? Kako su ljudi uspjeli od zajedničkog pretka dobiti toliko različitih pasmina? I evo jedan zadatak, s obzirom na ovo što ste čuli, ali i uz vaše malo istraživanje, pokušajte sami napraviti definiciju pojma biotehnologija na način da istražite što znači grčki pojmovi bios, tehne i logos. Sada kad smo objasnili što je to tradicionalna biotehnologija i kako se koristi već od davnina, reći ćemo nešto o suvremenoj tehnologiji, odnosno genetičkom inženjerstvu. Krajem 70. godina 20. stoljeća dolazi do pojave naprednih genetičkih tehnologija, pa se geni transferiraju ili sele s jednog organizma na bilo koji drugi organizam. Na primjer, s bakterije na biljku, kao i sa biljaka na bakterije. Na primjer, sa ljudi na životinje, kao i sa ljudi na bakterije. Mnogi znanstvenici ovakvu suvremenu tehnologiju ne nazivaju više suvremenom biotehnologijom, već zapravo genetičkim inženjerstvom. Zašto? Zato što se primjenjujući različite biotehnološke postupke doslovce izrezuju geni iz jednog organizma, te se zatim umeću u određeno mjesto DNA strukture drugog organizma radi stvaranja promijenjenog organizma ili čak potpuno novog. Tako su, na primjer, znanstvenici preselili gen iz jedne vrste riba u krumpir. A riječ je o genu koji stvara antifrizni protein, te omogućuje ribi preživljavanje ispod ništice, znači u vrlo hladnim vodama. S takvom genetičkom modifikacijom krumpira, znanstvenici su postigli da se takav krumpir može uzgajati na različitim dijelovima svijeta gdje prije nije mogao uspijevati baš radi hladnoće. Vjerojatno najpoznatiji primjer s rajčicom u kojoj je ubrizgan gen ribe kako bi se spriječilo prijevremeno sazrijevanje. Sprječava li vas to saznanje da kupite finu crvenu rajčicu koja će u vašem hladnjaku ostati još tjedan dana svježa?
Sada ću vas zamoliti da putem ove poveznice pogledate kratak dokumentarni video o GMO hrani ili genetski modificiranim organizmima. Nakon što ste pogledali filmić, molim vas da odgovorite na pitanja što je to Terminator sjeme, koje su prednosti GMO proizvoda i navedite primjere. Jesu li u ovom videu navedene i moguće opasnosti za zdravlje, te također navedete primjere. I smatrate li ovaj video objektivnim prikazom genetski modificiranih organizama i problematike vezanih uz to, ili na neki način pristrani? Objasnite. I pri kupovini ili konzumaciji hrane provjeravate li je li neki proizvod GMO ili je ekološki proizveden? I zašto to činite, odnosno zašto provjeravate ili zašto ne provjeravate. Nakon što ste pogledali onaj kratak video i odgovorili na pitanja, slijedi ovaj zadatak. Znači, ovdje imamo dva stava. Jedan je stav da je GMO hrana sigurna za ljudsko zdravlje, a drugi da GMO hrana je opasna za ljudsko zdravlje. Ja ću vas sada zamoliti da na internetu istražite različite izvore koji će vas informirati o ovoj tematici, navedete koji su to izvori, te da nađete na tim izvorima argumente koji će potkrijepiti jedan ili drugi stav. A ako baš želite, možete zapravo naći argumente i za jedan i za drugi stav. Ono što je ovdje važno, osim da argumentirate stav, je i taj da pokušate promišljati o izvorima na kojima nalazite te argumente. Jesu li oni relevantni? Jesu li oni provjereni? I možete li se u njih pouzdati? Ovdje je jedan video koji je napravio Greenpeace o problematici GMO-a i proizvodnje općenito. Znači, ne samo utjecaj genetski modificiranih organizama na ljudsko zdravlje, nego zapravo o utjecaju biotehnološke industrije. Nakon pogledanog tog kratkog filma, molim vas da izdvojite barem tri problema koja vi vidite kao ključnima, povezanih s proizvodnjom genetski modificiranih organizama. Objasnite kakav to utjecaj biotehnološke industrije imaju na lokalne proizvođače i gdje možete pronaći dokaze za podatke navedene u videu. Ovaj zadatak ćete riješiti na isti način kao što je bio i onaj prije dva slajda gdje smo vas pitali o utjecaju genetski modificiranih organizama na zdravlje ljudi. Ovdje je pitanje može li uzgoj genetski modificiranih biljaka pomoći riješiti problem gladi u svijetu, budući da je i to bio jedan od argumenata koji ste mogli vidjeti u prethodnim filmovima. Znači, pronađite izvore za koje smatrate da su relevantni i navedite argumente koje možete izdvojiti iz tih izvora. Već u ovim kratkim video filmovima mogli ste primijetiti glavne probleme, odnosno etičke prigovore biotehnološkim korporacijama. Genetičkim inženjerstvom se ponajviše bave biotehnološke korporacije, najčešće multinacionalne kompanije koje posjeduju dovoljno kapitala za investicije i istraživanje tehnologije. Njihovo djelovanje i utjecaj u području poljoprivrede, o kojima pokatkad ovise i cijele države, naišao je na oštru kritiku znanstvene zajednice, ali i šire javnosti. Jedan od glavnih prigovora je patentiranje genetički modificiranih organizama. Što to znači? Patentiranje označuje proces pravne registracije i zaštite kao nečijeg vlasništva, što za sve ostale znači ograničavanje upotrebe. Naprimjer, kad biotehnološka korporacija patentira biljku dobiveno genetičkim modificiranjem, time ona stječe isključivo pravo korištenja, a svi ostali se njome mogu koristiti isključivo otkupom od vlasnika patenta.
Protivnici patentiranja upućuju na to da su genetički resursi zajednička baština cijelog čovečanstva i da kao takvi moraju biti slobodni za uporabu i svima na korist. Drugi prigovor je korištenje takozvane terminator tehnologije, o čemu smo već čuli. Dakle, radi se o stvaranju genetički modificirane biljke čiji pelud ili sjeme ostaje sterilno nakon žetve. Na taj se način, 1100-ljetna poljoprivredna praksa čuvanja sjemena za novu sjetvu je onemogućuje. Uoči svake sjetve, za korporaciju to naravno znači novu zaradu. S tim je povezan i sljedeći prigovor. A to je da su korporacije preuzele monopol nad nacionalnom poljoprivrednom proizvodnjom. U mnogim zemljama tako lokalna proizvodnja je postala totalno nekonkurentna. Prigovor o nestanku bioraznolikosti temelji se na istraživanjima koja pokazuju da je od početka 20. stoljeća izgubljeno čak 95% globalne genske raznolikosti u poljoprivredi. Tako da ekolozi upozoravaju kako je za čovječanstvo ključno zaštititi ono što je preostalo. Znanstvenici upozoravaju da prelazak granica između različitih poljoprivrednih vrsta može još više smanjiti biološku raznolikost. Pogotovo ako prevladaju organizmi koji su pojačani novim i agresivnim obilježjima. Biopiratstvo ili ljepše rečeno bioistraživanje definira se kao komercijalno iskorištavanje materijala iz prirode, na primjer biljne tvari, od strane tehnološki naprednije zemlje ili organizacije, a bez pristanka i pravedne naknade domicilnom stanovništvu ili zemlji. Evo sada, nakon što ste čuli neke stvari o genetički modificiranim organizmima, zatim pogledali neke videomaterijale, pa potom samostalno istraživali sa nekih relevantnih izvora, vjerojatno imate dovoljno podataka da formulirate vlastite stavove o nekim mogućim etičkim problemima povezanim sa genetičkim inženjerstvom. Imaju li ljudi pravo genetički modificirati organizme? Postavlja se pitanje je li genetičko inženjerstvo pogrešno samo po sebi, u unutarnjem, intrinzičnom smislu, ili je pogrešno u izvanjskom smislu zbog svojih posljedica, ili pak kod genetičkog inženjerstva nema ništa moralno loše. Preko sljedećeg QR koda možete pristupiti jednom dokumentu, takozvana Lošinska deklaracija, koja je nastala kao apel hrvatskih znanstvenika, filozofa, intelektualaca, u kojima se zapravo želi obraniti biotički suverenitet Hrvatske. Pa molim vas da nakon pročitanog teksta pokušate odgovoriti na sljedeća pitanja. I naravno, uz pomoć nastavnika usporedite jesu li sadašnji zakoni koji vrijede u Republici Hrvatskoj usklađeni sa ovim zahtjevima iznesenim u Lošinjskoj deklaraciji. Sada slijedi jedan rad u skupini ili u paru, ovisi o tome koliko vas ima u grupi koja sluša etiku. Dakle, nakon što vas nastavnik podijeli u parove ili skupine, analizirajte određene bioetičke probleme te predstavite ostatku razreda svoje istraživanje. Evo malo uputa konkretnih o tome kako bi trebala izgledati ta prezentacija istraživanja. Prvo ćete opisati primjer gdje se dogodilo nešto, što, kakve su bile posljedice. Izdvojite zatim iz te priče što je konkretno etički problem ili ima ih možda više, te razvijte argumentaciju za ili protiv ili moguće jedno i drugo, te predložite rješenja koja su se mogla ovdje dogoditi, te osmislite pitanja za ostatak razreda koja bi potaknula dublju raspravu o problemu. Evo ovdje su moguće tri teme koje možete istražiti, to je slučaj sa zlatnom rižom, slučaj s kukuruzom Starling, te slučaj s goveđim hormonom rasta u proizvodnji mlijeka. I na kraju, da na neki način sintetizirate sve ovo što ste naučili, čuli, zaključili o temi genetski modificiranih organizama,
Molim vas da napišete jedan etički raspravljački esej na temu Genetski modificirani organizmi budućnost su čovječanstva. Nadam se da vam je ova video lekcija bila korisna i zanimljiva i do nekog sljedećeg puta lijep pozdrav!